Ured za informiranje Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj organizira konferenciju Europski put Bosne i Hercegovine, izazovi i perspektive. Konferencija počinje u 10 sati. Uoči konferencije kod nas su došli gosti koji će biti dio ove konferencije. S nama je Dubravka Šuica, zamjenica predsjednika izaslanstva Europskog parlamenta za odnose s BiH te Kosovom. Dobrodošli. Dobro jutro. Gospodin Josip Brkić, zamjenik ministra vanjskih poslova BiH. Lijep pozdrav i vama. Dobro jutro. Dobro jutro. Bosna i Hercegovina je 15. veljače službeno predala zahtjev za članstvo u Europskoj uniji, poduzimajući tako jedan važan korak na putu prema željenome članstvu. Koliko je ona blizu ili daleko Europi? Pa svaki put počinje prvim korakom, dakle, i nakon jednog zastoja u Europutu Bosne i Hercegovine, upravo taj 15. veljače je simbolično datum kada smo mi opredijelili se da svi u strukturama Bosne i Hercegovine na razini države i njenih entiteta i županija unutar federacije napravimo jedan kvalitetniji iskorak ka europskom putu. Vjerujemo dakle da 15. veljače je simbol koji će nam omogućiti da do kraja 2017. godine dođemo do statusa zemlje kandidata za članstvo u Europsku uniju. Gospodine Brkiću, koliko je po vašem mišljenju Bosna i Hercegovina blizu ili daleko u Europskoj uniji? Pa dakle, ako poredimo sa ostalim zemljama u regiji i sa nekim vremenom kojim smo bili i ranije, mi se, da tako kažem, nepravedno nalazimo na nekom začelju svih tih integracijskih procesa. Jednim dijelom, da tako kažem, zbog nas, ali i drugim dijelom zbog uvjeta koji su bili nametnuti Bosni i Hercegovini, koji se jednostavno nisu mogli i ispuniti. Napomenut ću dakle da je jedan od uvjeta bio ispunjenje presude Europskog suda za ljudska prava, dakle u slučaju Sejdić-Finci, što otvara pitanje ustavnih promjena u Bosni i Hercegovini, dakle, odnosno jedan širi politički konsenzus koji je bilo potreba naći. Novim pristupom Europske unije koji je inicirala britansko-njemačka inicijativa, a koji istinu za volju je bio rođen ovdje u Hrvatskoj, ta ideja je dopustila dakle da se nove teme stave na dnevni red, a to je ekonomski, odnosno gospodarski razvoj unutar Bosne i Hercegovine i da se jednostavno otvori perspektiva Bosni i Hercegovini prema Europskoj uniji. Kao što rekoh, 15. veljače smo podnijeli zahtjev za članstvo i očekujemo da u narednom periodu kroz dostavljanje upitnika od strane Europske komisije, a onda i pozitivnog mišljenja Europskog vijeća do konca 2017. dođemo do statusa kandidata. Koje je, moram biti otvoren i reći da nam to tek otvara mogućnost za ozbiljne pregovore o samom članstvu Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji. Gospođo Šuica, na koje načine Hrvatska sve pomaže Bosni i Hercegovini na tom putu prema Europi? Prije svega znate da je jedan od prioriteta hrvatske vanjske politike odnos prema Bosni i Hercegovini iz više razloga. Jedan od razloga je što dio hrvatskog naroda živi u Bosni i Hercegovini, ali naravno obzirom da smo susjedi sa više od 900 km granice, jako nam je stalo i jako nam je važno što se događa u Bosni i Hercegovini. Mi kao članovi Europskog parlamenta nastupamo kao predstavnici građana, ali ujedno zastupamo naravno i strategiju Republike Hrvatske i maksimalno pomažemo. Dakle, kod ovog predavanja aplikacije bili smo u dosluhu i u kontaktu sa vlastima Bosne i Hercegovine, sa gospodinom Brkićem i s gospodinom Čovićem i sa Izetbegovićem i sa ministrom vanjskih poslova i mislim da je to jedan simbolički čin, ali vrlo važan za Bosnu i Hercegovinu. Kad je u pitanju njihov evropski put, ja sam vrlo optimistična s obzirom da su se konačno sva tri entiteta ili sva tri lidera političkih stranaka u predsjedništvu Bosne i Hercegovine konsenzusom dogovorili oko evropskog puta. Jučer smo imali najsvježije vijesti, vanjsko-politički odbor Europskog parlamenta na kojem je gost bio Denis Zvizdić, predsjedavajući Vijeća ministara,
koji je izložio vrlo dobar put i mislim imaju 3 uvjeta vrlo važna, vjerojatno znate o tome. Jedan uvjet je provođenje reformske agende koju su zajedno donijeli. Zatim drugi, prilagođavanja sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, uzimajući u obzir ulazak Hrvatske u Europsku uniju, radi se o nekim trgovačkim odnosima. I treće, koje trenutno radite na tome i nadam se da ćete uspjeti, a to je koordinacijski mehanizam koji funkcionira. Funkcionirajući koordinacijski mehanizam koji treba sve ovo provesti. Naravno, želim napomenuti još jedan podatak, a to je popis stanovništva. O tome se malo u zadnje vrijeme govori, ali popis stanovništva je uvjet, odnosno rezultati popisa stanovništva za daljnji nastavak. Dogodio se prije 2,5 godine, 2013. Do danas nemamo službenog popisa jer će on nešto reći. On će reći koje je stanje i koje su demografske promjene se dogodile nakon rata i konflikata u Bosni i Hercegovini i temeljem toga će Europska komisija postaviti upitnik za članstvo. A taj upitnik je ključan. Mi radimo na tome da znamo da do kraja nizozemskog predsjedavanja, to je 1.7. neće doći do odluke oko Europske komisije i tog avija, ali do kraja slovačkog predsjedavanja koje je nakon nizozemskog mi vjerujemo da će Bosna i Hercegovina dobiti pozitivni avi i da će se suglasiti sve zemlje članice u vijeću da Bosna i Hercegovina krene na svoj europski put. Mislim da je to jedini način da Bosna i Hercegovina bude na pravom putu jer postoje druge tendencije za koje nemamo vremena u ovoj emisiji. Zato mislim da zbog geostrateškog, geopolitičkog položaja Bosne i Hercegovine mislim da je vrlo važno da ostanu na europskom putu i ja vjerujem da će brzina europskih integracija biti odlučujuća za budućnost Bosne i Hercegovine. Gospodine Brkiću, gospođa Šuica je spomenula da su sva 3 entiteta se napokon usuglasila. Koliko je zapravo taj podatak i ta činjenica važna za ulazak Bosne i Hercegovine, ta suglasnost 3 entiteta koja su često razjedinjena oko mnogih pitanja? Evo, vidite kako gospođa Šuica poznaje detalje, dakle, i to je jako važno nama u Bosni i Hercegovini da imamo, da tako kažemo, odvjetnike unutar europskih institucija koji će zastupati nas i interes sva 3 naroda u Bosni i Hercegovini i svih političkih stranaka okupljenih i u poziciji i u opoziciji oko tog europskog puta. Jednostavno ne postoji alternativa. Alternativa europskom putu Bosne i Hercegovine je nešto što se niti razmatra, niti, da tako kažem, je na stolu. Zbog toga europski put, odnosno proces približavanja Bosne i Hercegovine Europskoj uniji može pomoći da se riješi i dosta unutarnjo-političkih pitanja u Bosni i Hercegovini i vjerujemo dakle da koja biste možda izdvojili najviše sada? Pa evo rekao sam dakle da Bosna i Hercegovina ima dosta otvorenih pitanja rješavanja odnosa unutar razina države, 2 entiteta, kako se zove, županija, ali jedno od temeljnih političkih pitanja jeste pitanje jednakopravnosti i ravnopravnosti sva 3 konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. Dakle, da se nađemo u situaciji da kroz pristupanje Europskoj uniji nađemo rješenja da više nikad se ne desi da se, na primjer, voljom drugog konstitutivnog naroda izabere jedan član predsjedništva, kao što smo imali slučaj sa izborom člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda u proteklih nekoliko mandata i dosta, da tako kažem, drugih pitanja koje je moguće implementacijom vrijednosti i standarda Europske unije samim dakle, time riješit će se dosta, da tako kažem, i naših odnosa unutar Bosne i Hercegovine. Dakle, puno je toga na tim unutarnjim faktorima, na postoje oni neki vanjski faktori, političko okruženje, dakle, svjedočili smo izbjegličkoj krizi. Koliko tako nešto može negativno utjecati da Europa odluči primiti još koju članicu? Veliki je problem, naravno, migracija u Europi, tako vaše pitanje je ispravno. Međutim, pitanje radikalizacije unutar Bosne i Hercegovine također je tema koja je vrlo važna i koja bi se mogla dogoditi. Baš zato je potreban ovaj evropski put kako bi se to smanjilo. A kad pitate koji su veliki problemi, veliki problem je nezaposlenost u Bosni i Hercegovini, posebno nezaposlenost mladih koja je veća od 60%. I tu leži plodno tlo
za moguću radikalizaciju i stoga je vrlo važno da se socioekonomske reforme provedu. I zato ovaj britansko-njemački pristup je bio dobar. Dakle, on je već sad nije novi, već je on više od godinu i pol dana, ali on je pokrenuo da konkretno presuda Sejdić-Finci ne bude u prvom planu, premda i nju treba riješiti, ali je važno riješiti gospodarska pitanja unutar Bosne i Hercegovine i vjerujem da će se to i onda politička pitanja paralelno rješavati. Migracije su izazvale veliki nered u Europskoj uniji. Ne može se ni Unija, ni Europska komisija, ni Europski parlament, ni vijeće dobro nositi s tim problemom. Kao što vidite, morali smo pristupiti kontroverznom... To je neki otežavajući faktor za Bosnu? Pa mislim da je, jer mislim kontroverzni sporazum koji smo potpisali sa Turskom, koji smo morali, ali nam je zato zaustavio ovu balkansku rutu. Mislim da je dobar, ali još se do kraja ne izvršava. Međutim, smo morali popustiti vezano za liberalizaciju viza. Tako da ima tu puno problema koje treba Europska unija rješavati. Ako govorimo o proširenju, onda čuli ste više puta govoriti, čak je malo počelo biti izlizano, Evropska unija je umorna od proširenja, međutim Evropska unija nije umorna od proširenja i ona želi ovaj jugoistok Europe ili takozvani Zapadni Balkan priključiti kako bismo dobili jednu cjelinu jer je i geostrateški za Uniju to vrlo važno. A onda je Bosna i Hercegovina se nalazi u srcu toga i mislim da je bitno da se reforme ozbiljno shvate, da se zaista počnu provoditi. Nisu reforme fraza. Vidite da su i u Hrvatskoj reforme važne, koja je postala punopravna članica. Znači, Bosna i Hercegovina je tek na tom putu i važan je sklad između tri konstitutivna naroda ili ustavotvorna naroda. Ja moram istaknuti pitanje hrvatskog naroda koji je, možda gospodin Brkić nije htio koristiti ovu emisiju, ali je činjenica da Hrvati u Bosni i Hercegovini ne uživaju jednakopravnost kao što i uživaju ostala dva naroda. Tu je pitanje jezika, tu je pitanje školovanja, puno je tu problema, tu je pitanje kanala na hrvatskom jeziku, radio-televizijskog, ali vjerujem da će se sve na ovom europskom putu to porješavati. To je gospodin Brkić rekao. Sada da se malo vratimo, gospođa Šuica spomenula je opasnost radikalizacije. Koliko je ta opasnost zapravo ozbiljna prijetnja Bosni i Hercegovini? Ona se ne smije negirati, dakle. Ona je tu, da tako kažem, prisutna u Bosni i Hercegovini, ali bih rekao i u zemljama regiona jugoistoka Europe. Ne bih rekao da je Bosna i Hercegovina nešto posebno izdvojena u odnosu na neke zemlje iz susjedstva, no ti vidovi radikalizma, dakle, kod nas poprimaju jedan specifični, da tako kažem, oblik. Postoji strategija Vijeća ministara koja se bavi, dakle, borbom protiv radikalizma u Bosni i Hercegovini i te ne samo onim, da tako kažem, policijskim sredstvima, nego i uključivanjem svih segmenata društva. Bosna i Hercegovina je bila žrtva terorističkih napada, dakle, u proteklom periodu i problem je što iz Bosne i Hercegovine imamo tendenciju odlaska mladih ljudi na ratišta ili na krizna područja. Jako je važno da pri njihovom povratku ne dođe do dodatne ili šire radikalizacije određene populacije unutar Bosne i Hercegovine. Zakon koji je donesen odnosno krivični zakon Bosne i Hercegovine to tretira kao kazneno djelo sudjelovanje na stranim ratištima. Neke presude na sudu Bosne i Hercegovine su već donesene, no ne možemo samo, da tako kažem, tim pravnim odnosno pravosudnim aparatom utjecati na to da se radikalizacija unutar Bosne i Hercegovine smanjuje. Potrebno je, kao što rekoh, uključenje šireg sloja društva, odnosno jedan širi društveni konsenzus po tom pitanju. Evo, možemo reći nešto o ovoj današnjoj konferenciji. Zašto je ona važna? Pa smatramo da je važna i dobro je da je Ured Europskog parlamenta u Zagrebu u Hrvatskoj organizirao ovu konferenciju. Dakle, želimo se malo propitati, vidjeti gdje je sad Bosna i Hercegovina nakon aplikacije. Tu su svi relevantni ljudi koji bi mogli nešto reći o Bosni i Hercegovini i oni iz Europskog parlamenta i iz Bosne i Hercegovine i bivši ministri i predsjednik gospodin Picula koji je predsjednik izaslanstva Europskog parlamenta za odnose
s Bosnom i Hercegovinom. Tu je puno ljudi koji bi mogli nešto reći o tome i koji mogu zapravo pomoći i potrebna je otvorena rasprava. Dakle, koji su izazovi i što će se na putu prepriječiti. Ja vjerujem da će danas ova konferencija odgovoriti na neka pitanja, ali ipak optimistična jesam, ali želim podsjetiti na činjenicu da je Hrvatska od trenutka otvaranja pregovora do pristupanja potrošila 8 godina. Ne bih željela da se to dogodi Bosni i Hercegovini i zato Ima i nekih boljih primjera, sigurno. Ima sigurno boljih primjera. Hrvatska će sigurno pomoći na tom putu. I bilo bi dobro da ove kriterije se ispune što prije i da krenu gospodarski oporavak. Ako dopustite, dakle, evo samo da kažem da uloga Europskog parlamenta u trenutku kada je Bosna i Hercegovina predavala aplikaciju za članstvo, a pogotovo parlamentaraca iz Republike Hrvatske je stvarno bila ogromna. Zahvalni smo im na tome i evo, kao što rekoh, jako je dobro da i današnja konferencija zadrži taj momentum interesa europskih institucija prema Bosni i Hercegovini, te da taj pozitivan europski momentum i u Bosni i Hercegovini bude prepoznat u europskim institucijama. Znamo da je proces približavanja dvosmjerni proces. Ono što se dešava unutar zemalja članica Europske unije o porastu euroskeptika ne ide nam na ruku. Zbog toga je krucijalno da svaku priliku iskoristimo i, da tako kažem, razgovaramo o onome što je važno, a to je članstvo jugoistoka Europe, Europskoj uniji, a samim time i Bosne i Hercegovine. A ova konferencija je upravo to i vi morate žuriti jer počinje u 10 sati. Hvala što ste prije nje došli kod nas u Studio 4. Hvala. Hvala.